Poštovani, srdačan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. Na spisku ljudskih potreba je želja da se osjećamo vrijednim i važnim. No kako motivirati učitelje? Tema je naše današnje emisije. Pogledajte uvodni prilog. Naše nastavnike je u principu u školstvu izuzetno teško motivirati. Znači, ja nemam način nastavnika nagraditi, ne mogu ga nagraditi novčano, ne mogu ga nagraditi slobodnim danom u vrijeme nastavne godine jer za to nema pravo jer mora držati nastavu. Kao što ne mogu ni suprotno, znači one ako dobro ne obavljaju svoj posao, isto tako ne postoji način na koji bi se oni mogli, ajmo reći tako nazvati, pod navodnicima kazniti. Na koji način bi to mogli riješiti? Pa ja se nadam da bi možda se mogao, kad se donose silni razni pravilnici, da bi ipak Ministarstvo obrazovanja našlo način da, da se napravi jedna radna skupina koja bi odradila taj dio posla, da se vidi, znači kroz malo obilazak škola, razgovore sa ravnateljima i s nastavnicima, da se vidi šta bi nastavnike motiviralo, a isto tako da ravnatelje pitaju na koji način bi se možda moglo u tim pravilnicama unijeti jedna vrsta nagrade i jedna vrsta, ajmo reći, nekakve opomene. Mislim, iako opomene danas postoje, ali s tim se ne postiže ništa, jer u principu ravnatelj nema nikakvu mogućnost da na neki način ili unaprijedi ili unazadi kroz motivaciju nastavnika. U našem studiju imamo Gordanu Kovačević, učiteljicu razredne nastave, i Zorana Pavletića, ravnatelja osnovne škole Hreljin. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Dobar večer. Dobar dan. Prilika je dakle da progovorimo upravo o ovoj temi o kojoj se možda malo u javnosti govori. Kako motivirati dakle učitelje? Čuli smo razmišljanje o ravnateljice ugostiteljske škole Opatija. No moramo reći da inače ravnatelj, uloga ravnatelja je da bude menadžer škole. Tako on mora planirati, organizirati, pratiti ostvarene programe, ali i motivirati. Dakle, upravo na temu motivacije vi ste imali jedno izlaganje na skupu ravnatelja osnovne škole prošli tjedan. Tako. Da, sad na državnom skupu Opatiji. Imao sam predavanje kako motivirati učiteljice i učitelje. Moram krenuti od sebe. Ja sam bio 18 godina pedagog u jednoj osnovnoj školi i mogu reći da sam 18 godina dolazio sa stresom na posao i nikad nisam htio postati ravnatelj i rekao sam, to mi je bio jedan način da pobjegnem iz te škole. I kad sam postao ravnatelj, rekao sam sam sebi da neću dozvoliti da mi ljudi pod stresom dolaze u školu, jer jedino ako su ljudi zadovoljni, ako su zadovoljene njihove potrebe, mogu raditi svoj posao onako kako treba. Više sam pristaša onoga bez kontrole, kontrola iz prikrajka, pomagati ljudima, biti uz njih kad im je teško, i to je ono što može motivirajući na njih djelovati. Prije nego što vi nastavite vezano za tu temu, željela bih čuti kako je vaše iskustvo i u vašoj školi. Osjećate li pritisak i na koji način, dakle niste u istoj školi, to moram vam reći, kako i na koji način vaš ravnatelj vas motivira? Pa dobro, ovako, ja sam u osnovnoj školi Bakar, dakle u područnoj školi. Očito ni ja ni Zoran danas nismo primjer onih negativnih i loših iskustava, jer upravo tako. Čak ravnateljica nam i dopušta nekakvu autonomiju u našim područnim školama, ali to je samo zato što smo i mi korektne i dobro odrađujemo posao. Onda kao ravnatelj se možete i opustiti, ne voditi baš onaj nadzor i kontrolu. Sad se sjećam jedne anegdote kad bi znala ravnateljica nam kao nešto i prijetit, pa bi rekla, znate kako u nekim školama tako sa stresom učitelji dolaze u škole i to. I onda sam ja upitala, pa što bi te vi stvarno mogla mirno spavat da ste nam takva i da nam ne dozvoljavate mnoge stvari, odnosno da mi baš ne možemo raditi ono što želimo i kako želimo. Onda se nasmijala i rekla je da stvarno ne bi mogla spavati. Znači, ja na svoj posao ne odlazim. Niti zbog ravnatelja, niti zbog djece, niti zbog roditelja sa stresom.
Upravo je možda teže dobiti one koji dolaze sa stresom u školi, koji imaju probleme, dovesti ih u studiju da oni to javno i kažu. Lakše dobiti vas koji ste sretni i zadovoljni. No može prilike da sa svojim primjerom evo i pokažete što je to i na koji način se odvija unutar škole, što vas čini sretnim i dakle da ne dolazite sa stresom u školu. Pa ovako, čim sam odabrala, pričam i u ime onih koje znam i s kojima radim, odabrala poziv učitelja, to je bilo znači, motivirajuće. Mm-hmm. To je bio jedini motiv da volite djecu, da volite rad s njima, da ste kreativan. Kad pričamo o financijama i onom materijalnom dijelu, ja mislim da nikad niko nije upisao fakultet s namjerom da se obogati u školi jer je to zapravo nemoguće. Dakle, morate voljeti djecu. Ako ne volite, onda može i to biti poprilično stresno, a onda vas je stvarno teško motivirati za rad. Ja osobno volim tu jednu slobodu u svom izričaju da imam. Ono što bi voljela promijeniti, to je svakako da mnoge stvari koje bi htjela priskrbiti i materijalno u školi mogu nekako dobiti da se ne moramo same za njih mučiti. Stalno se nešto borimo, radimo sanitarije sa roditeljima na našu inicijativu i tako uređujemo okoliše. I tako, eto, to bi voljela da jednog dana doživim nakon 25 godina radnog iskustva, još imam 15 do mirovine, da mi neko kaže evo ga, ovo je sad napravljeno, sad ovdje možeš uživati, imaš lijepu pozornicu, možeš raditi s djecom. Evo, uvijek o tome nekako sanjam i maštam, ali znam da je to utopijski. Čuli smo evo, dva primjera. Nagrada, kazna. Kazna za one koje nisu adekvatni u nastavi ili kako? Na koji način u biti vi kao ravnatelji procjenjujete je li neko zadovoljio potrebe dakle, koje mora zadovoljiti na svom radnom mjestu i ko nije i na koji način se odnosite prema jednima i drugima? Ma svi menadžeri, pa tako i ravnatelji škola bi trebali shvatiti da sve skupine funkcioniraju po Gaussovoj krivulji. U svakoj skupini imate 10% ljudi koji zabušavaju, imate 80% ljudi koji rade tu negdje u prosjeku i imate 10% ljudi koji vuku posao naprijed. Naš cilj je da prepoznamo one ljude iz tih 80% koji mogu nešto povući naprijed i povući ih onu skupinu od 10% koji vuku, koji rade posao. Onih 10% koji zabušavaju i rade, to su već problemi za stručnu službu. To nisu naši problemi. U motivaciji zaposlenika treba jako puno strpljenja. I to je ono gdje ravnatelji ponekad izgube to strpljenje i reagiraju sa kaznama. Kaznama se ništa neće postići. Ja pristaša toga nisam. Ja sam imao situaciju gdje sam jednom učitelju napisao opomenu, pa je došao u moju kancelariju, bacio taj papir na pod i rekao ti ćeš meni pisati opomenu, ja sam za tebe glasao. Ja sam se onda malo zamislio, fakat glaso je za mene. Ne? Žalio sam se tad kolegici Zdenka Vranić, koja je inače i prijateljica, i rekla mi je nemoj se žaliti, nego prepoznaj u čovjeku ono što valja. Kada idete tom politikom da gledate čovjeka pozitivno, jer nije svatko za sve, netko je u nečemu uspješniji i u drugome manje uspješan, dobio sam puno više od tog čovjeka. Počeo izvršavati svoje zadatke i napravio je. Nisam išao i tražio greške mu, nego ono što dobro radi. Sad ste me posjetili na nešto što sam čula nedavno. Dakle, možemo to preslikati uvijek u bilo koji segment društva i od naših učenika koji su u školama. Dakle, u školu se upisuje mrav, slon i žirafa i mi sad očekujemo svih njih da oni rade podjednako dobro skokove, podjednako Jasno. Dobro beru nešto sa visokog stabla. Pravno. Tako i učitelji. Dakle, oni jesu završili to, ali nije svako se može i našao tijekom profesije u tom zanimanju. Radi taj posao. E sad, kako pridobiti izvuči ono, barem zbog čega se i školova, da bude dobro, da ipak daje ono maksimalno od sebe u nastavi. I u ostalom, koje su tu vaše mogućnosti? Koliko imate vi odvezane ruke da možete nekom dati otkaz? Možete li nekom dati otkaz ako stvarno vidite da neko nije zadovoljio ono najminimalnije što može? Jako teško je dati otkaz jer vas tu koči sindikat, koči vas nekoliko provedbenih postupaka i zakon. I otkaz, nakon tri opomene može se dati otkaz. Ima situacija gdje su ravnatelji dali otkaze u školama, ali onda slijede žalbe, pa vam slijede sudski postupci i tu nastupe problemi. Ali upiti pata djeca. Ali ja sam osobito pristaša da se od svakog čovjeka može izvući ono najbolje i potaknuti ga da nešto napravi pozitivno. Primjer. Mi smo imali situaciju kad smo vodili e-dnevnik.
Ljudi nisu znali sa računalom. Oni su držali mausa u ruci i pitali me zašto strelica ne ide po ekranu. Ili su gurali sa mausom kutiju. Da smo se mi smijali tim ljudima tada, da im nismo dali podršku, da im nismo rekli čujte, mi ćemo biti uz vas, ako vam nešto zapne, u svakom trenutku možete nam se obratiti i mi ćemo vam pomoći. Ja uvijek kažem, najlakše je nama šefovima staviti kravatu i praviti se tko smo, što smo, mi smo gazde. Jer slast je vlast. Vlast je slast, ne, ponekad. Ali s time se ne postiže ništa. Mi smo obični šljakeri kao i svaki drugi i naš je cilj da učiteljima zadovoljimo njihove potrebe. Oni mogu doći raspoloženi i neraspoloženi u školu. Svatko od nas ima svoje brige, svoje probleme. Može se dogoditi da mi uopće pojma nemamo zbog čega su ljudi loše raspoloženi. Mi vidimo samo ono što prezentiraju. U biti nitko od nas pojma nema o osobi sa kojom komunicira kako je ta osoba uistinu. Jer svaka je u duši osoba za sebe sa nekim svojim brigama, problemima. Vidimo ono samo što ta osoba iskazuje. Znači svakom čovjeku treba prići. Nije nagrada samo financijska, kao što je kolegica ravnateljica rekla. Ima tu nagrada drugih škola, ima puno formalnih i neformalnih sastanaka. I na tim formalnim i neformalnim sastancima može se kroz ugodnu atmosferu, kada se jasno kažu zadaci tko, što i kada, kada su jasno postavljeni zadaci, učitelji onda mogu biti više motiviraniji za rad, a ne kazniti ih, globiti ih i kažnjavati. Evo, recimo i lokalne zajednice često nagrađuju učitelje koji postižu značajne rezultate, jer mi kao ravnatelji kroz proračun škole nemamo mogućnost da ih financijski nagradimo. Ali možemo ih nagraditi toplom riječi, možemo ih nagraditi podrškom, možemo ih potapšati po ramenu i reći dobro ste to kolegice uradili. Ali ponekad je to jako puno. I biti uz njih. Da ste primijetili kao šef, dakle da vam je neko dobar radnik i da je dobro obavio posao i kad mu to priznate i kažete u oči stvarno si to dobro napravio. Čak i mislim da tu onda ta nagrada novčana nekakva nije u prvom planu, nego je upravo ta ljudska. To nam nekako ponajviše fali jer danas u današnje vrijeme kako se ponašamo svi međusobno, mislim da smo izgubili baš onaj kontakt sa ljudima i reći ono, evo bravo, to si dobro napravio i to mu je poticaj da dalje radi. Je li to tako s vama? Ovako htjela sam reći, zapravo demotivirajuće kod nas učitelja, pa i meni koja odlazi motivirajući u školu, je zapravo odnos u društvu prema nama. I znači ono što se sad dešava, pogotovo nekako te vrhunce doživljavamo u zadnjih par godina, da smo zapravo bagatelizirani, da smo na dnu nekakve moralne vrijednosti, a cijeli život smo mislili da smo upravo mi ta vertikala i da mi držimo sve stupove ovog društva. Pa i držite. Držite, ali... Da. Dalo bi se o tome puno pričat. Evo ga, kad sam ovu temu spomenula mojim kolegicama, mislila sam da će sve prve reći materijalno, to je ono što nas... Ali nije tako bilo. Upravo su sve naglasile, to je jedno nepovjerenje koje društvo ima prema nama. Evo ga, mi se sada uvlačimo, znači ja pričam najviše o razrednoj nastavi jer tu radim. Dakle, mi smo kreativke, nešto radimo, nešto stvaramo. A uvodi nas se u takve formalnosti, toliko toga pišemo, takve izvještaje, suglasnosti za sve i svašta. Hoćemo li izaći? Hoće li nas neko kriviti? Da li te propise i pravilnike kršim? Ne kršim? Mogu li ići pogledat ako učimo svoj zavičaj iznad bakra? Jesam li ja to potpisala? Karikiram sada, ali jedna kolegica je onako rekla da ako budemo išli van gledat visibabu, moramo imati suglasnost jer nikad se ne zna koja trauma može nastati zbog toga što smo promatrali u prirodi jednu visibabu. To je jedno nepovjerenje, nema potrebe. Ne znam zašto se sve to tako dešava i zašto je javnost ponekad ne sva, srećom ne sva. I kad, recimo, tražimo neka svoja prava, pa i ta materijalna, između ostalog, na kraju krajeva materijalna su i ona naše uvjeti u kojima radimo, a svakakvi su. Pa onda kad vidite te ružne kritike upućene prema prosvjeti, prema učiteljima, ne možete vjerovati, ono, pa ja sam s vašom djecom, ono, odgajam generacije. Nemojte me stavljati u isti koš s onima koji ne rade. Taj neko ko ne radi
ima svoje ime. Taj nije učitelj, taj nije prosvjetni radnik, nego ima svoje ime i prezime. I neću više dozvoljava da stvarno uvijek mora nam biti etiketa silnih praznika, odmora i svega, jer to zapravo uopće nije istina. Što vi znate što ja nedjelju u večer čitam lektiru i ispravljam neke zadatke, ili sam otišla u prirodu pa sam nešto uzela jer će mi to sutra poslužiti kao motivacija. Ne trebate nas doživljavati kao oni koji uživaju u velikim praznicima. A ako imamo nešto više praznika, vjerujte mi da imamo s razlogom. Ako radite svoj posao pošteno i onako kako treba. Pričam u ime onih koji nakon svih tih prozivanja se osjećaju nije ugodno slušati šta javnost misli o prosvjeti općenito. Evo, to je recimo taj demotivirajući. Ali... I onda vam se dođe, samo da još kažem, u situaciju pa moraš ovo, pa moraš ono, pa ovu suglasnost, pa ove papire, pa imali smo masovni roditeljski, pa idemo. Da kažeš na kraju, pa ne idem nikamo, bit će u razredu, pa nek djeca sjede, ne moramo nikamo izlaziti, a to stvarno nema smisla. Stvarno mislim nema da smo smisla. Tu sami puno krivi. Jesmo. Jer dostupni smo u svakom trenutku roditeljima. Postoji vrijeme za informacije. Roditelji kad pitaju učitelje, kažu dođite u bilo koje vrijeme. Ma zašto bi dolazili u bilo koje vrijeme? Pa to je moje slobodno vrijeme koje ja imam pravo da zadovoljim svoje potrebe. Nek izvole doći u vrijeme informacija. Liječniku kad idete, ne pada vam na pamet da dođete van zakazanog termina. A kod nas mogu u svakom trenutku. I onda vas normalno manje cijene kada ste im dostupni u svakom času. Autoritet se postiže i nekim redom da se zna kad, što i u koje vrijeme. Upravo taj autoritet mora imati ravnatelj. Evo, rekli ste jako puno stvari koje stvarno se krivo percipiraju u javnosti. Drago mi da ste to rekli. No, jeste li imali prilike da vas neko nagradi, pohvali ili kazni? Jesam. I kako ste se onda osjećali vi? Što je ta nagrada ili pohvala vama činila? Najveća nagrada i najveća pohvala. Sada sam bila na karnevalu u Povrci sa Krasicom. Kako sam prolazila putem, sam sretala sve svoje učenike. I one od prije 15 godina i one od prije 20. Pa kad vas zaustave, kad vas zagrle, kad se sa njihovim podmatkom morate fotografirati, onda dođete, doista rekla sam na kraju, srce mi je veliko i sad znam zašto sam odabrala taj poziv. To je ono zapravo što je motivirajuće vam bilo i u početku. A dobivala sam, mogu reći, evo, dobila sam nagradu županijsku za najboljeg djelatnika, bila je novčana. Dobila sam nagradu grada, godišnju nagradu grada Bakra sa svojim učenicima, koja je isto bila i novčana između ostalog. Dva puta sam bila na Novigradskom proljeću i to je ono što bi trebali mnogi učitelji proći, ali nažalost zbog toga što se to tako malo održava za nas i tako malo zapravo ljudi učitelja stignu, jer je nemoguće da toliko učitelja prisustvuje tome. Evo, recimo, to su te nagrade. Ne mogu otići na skup mentora jer nema škola novaca. Eto, takve stvari me ljute. Takve stvari me ljute, ali onda kompenzirate, snalazite se, tražite sponzore i uvijek nešto sami kopkate. Eto ga. Koje ste vi metode u svojoj školi provodili? Mislim da ne treba tražiti sponzore, jer županija nam izlazi u susret i financira posebne programe. Znači, ako se učitelji prijave u te programe, mogu dobiti financijska sredstva. Ja se zahvaljujem evo našoj županiji što financira i program iznad pedagoškog standarda. Također, lokalna samouprava po zakonu je dužna financijski pomoći školu za unapređenje pedagoškog standarda. I to nama u gradu Bakru jako puno u školama podiže pedagoški standard, gdje možemo i učitelje motivirati, nabaviti im opremu. Jer mi, stalno govorim da treba zadovoljiti njihove potrebe. Njihove potrebe su za računalima, njihove potrebe su za projektorima, njihove potrebe su za fotokopiranjem. Ako im to ne dozvolimo i ako to ograničavamo, onda ne znam kako će biti ljudi motivirani za rad. Ja kad sam bio u Americi u školi, vidio sam fotokopirni aparat na hodniku. Htio sam to u prošloj školi, bivše koje sam radio, provesti, nema šanse. Kod sebe sam bez problema to proveo. I uvijek ima za papir novaca. Bitno je dobro planirati sredstva.
Mi svake godine, kada je proračun škole i kada je rebalans u 9. mjesecu, pitamo učitelje gdje žele ići, koliko će ih to koštati i kolika su dnevnice, troškovi puta i troškovi hotela. Napravimo plan, vidimo koliko puta išao koje godine i ljudima kažemo. Tako da ljudi već u rujnu znaju gdje će ići tijekom školske godine na koje stručno usavršavanje. I moji idu svugdje. Evo, ja ću onda reći mojoj ravnateljici da pogleda emisiju. Htjela sam nešto biti. Ima izuzetnih ravnatelja, izuzetnih učitelja, nastavnika, profesora. Da. I ko ocjenjuje onda i taj rad ravnatelja? Ajmo sad malo odmaknuti dakle, od učitelja i motivacije učitelja. Tko motivira ravnatelje i da budu ovakvi kao što ste vi? Mi koji ih izglasamo. Vas treba kolirati, očigledno za sve škole. Motiviraju nas jedino naši učitelji koji postižu rezultate i škola kao ustanova koja je na dobrom glasu. Ali što se tiče našeg položaja u društvu, on je na nuli. Mi nemamo nikakvih prava ako nas ne izaberu. Ostajemo na ulici, nemamo pravo na onih nekoliko mjeseci još plaće, nemamo pravo doći na listu tehnološkog viška. Znači, nikakva motivacija nije biti ravnatelj. Dakle, to je čista ljubav? Čista ljubav. Da. Pa to je problem u prosvjeti, jer u prosvjeti vam je inače veliki problem između emocionalnosti i profesionalnosti. Mi radimo ono sa malim kikićima i ljudi su previše emocionalni pa ponekad zaboravljaju ovu stranu profesionalnog reagiranja prema različitim situacijama i problemima. Kažem da ste odabrali pogrešno ravnatelja, jer znam ovo što ste i sama rekla, teško mogu učitelji progovarati, ali ima škola i u našoj sredini koje imaju veliki problema. I naprosto nekad ne mogu slušati kad mi kolege pričaju šta im se dešava. Ne mogu odabrati znači, izvan nastavnu aktivnost koju žele voditi, za koju su recimo ambiciozni, nego im namjerno ravnatelj to mijenja. Meni su to ono SF-ovi. Ja ne mogu vjerovati da ravnatelj ne može shvatiti da mu je zapravo njegov djelatnik, njegov posao. Odnosno, njegovi uspjesi su uspjesi škole. Gordana, sjednice koje traju po 2 sata. Da, ili traju 20 minuta, pola ili sata sjednice, najviše. Svaki tjedan sjednica, ako imate kolege, ono, pa di si, pa imam sjednicu, opet sjednicu. Pa jeste nešto konstruktivno napravili? Ono, ne znam, svega ima po školama, kažem, i u našoj blizini. I stvarno, kad čujete te priče, onda sam još sretnija, još s većim motivom odlazim raditi da bar tako neke stvari ne morate doživjeti. Zapravo ne znam šta to znači ujutro ustati sa grčom da će ti ne znam, dolaženje pola sata ranije, biti ovdje, nadzorne kamere, ma svega. Evo, kad tako slušate neke jedan primjer. Stvari. Mi smo u školu uveli glazbu umjesto zvona. Da. I uvijek su učitelji znali ono da odlaziti u učionicu u 8:01, 8:02. Ja bih znao reći vlak za Zagreb je krenuo prije 2 minute. Od kad smo stavili glazbu, glazba počinje 5 minuta prije početka nastavnog sata, 15 sekundi prije 8:00 se glazba stišava, svi se automatski dižu. Znači, bez neke prisile, bez nekog prisiljavanja ljudi, oni su motivirani da sami odu na nastavu. Da. I kad glazba svira, vraćaju se sa osmijehom i sa ritmom u zbornicu. Moram priznati da evo, stjecanje okolnosti i ove emisije sam upoznala mnogobrojne škole u našoj županiji. I iskreno, kada upoznam ravnatelja, upoznajem cijelu školu. Okay. Jednostavno, ta energija s kojom ravnatelj nastupa prenosi na sve djelatnike i drago mi je evo, da vas imam prilike predstaviti široj javnosti i molim ih da dođu do vas i da pogledaju vašu školu i sve ono što se i način kako radite i možda uspiju malo prikupiti tih informacija, dati im u stvari ideje na koji način može biti sve veselije i lakše. Jer vi ste, kažem, primjer onih pozitivnih, a teže ćemo dobiti ovdje da javno progovore oni koji imaju ta loša iskustva. No, prilika je zapravo da čuju da se može. Tako je. To moramo tako istaknuti. Da se može, ali treba puno rada na sebi, educirati sebe, kretati se među ljudima, vidjeti pozitivna iskustva drugih škola i prenijeti to u svoje škole. Da, ne biti ono autoritet, ali u smislu tiranina, a ne... Nemate ništa od toga. Ne zatvarati se u kancelariju svoju, držati vrata otvorena. Da. Ponekad je to i opterećujuće za nas ravnatelje. Meni se znalo ovo malo kose na glavi nekad dizat. Kad bi mi učiteljica došla, imao sam jednu, svaki čas je nešto pitala. Ali ona je sve dobila.
i svijet mijenjaju ljudi koji stalno nešto traže. Dobar. Autoriteti i ravnatelji obično se boje pametnih od sebe jer ih mogu ugrožiti. Ali jedino tako ćemo ići naprijed i naša Hrvatska. Naravno. Jer onda je i tvoja škola i tako odnosno je. Vaš rad je cijenjen i čuje se za njega. Pa to je ruka ruku mije, tako treba biti. Dakle, motivacija je unutarnja pokretačka snaga koja pokreće čovjeka na aktivnosti koja ga usmjerava kao ostvarenju određenog cilja. Vi ste, kao što smo rekli, kao ravnatelji menadžeri škola koji dakle, morate prepoznati kvalitete svakog od suradnika. Ne znam imate li prilike i birati dakle, nastavnički kadar ili na koji način to ide. Postoji li ta mogućnost da evo, kad imate jednu svoju malu zajednicu, kad mora doći neko novi, jednostavno morate ih nekako uklopiti da se svi zajedno je tako nekako odgovaraju. Kakve su te procedure? Ravnatelj ima sve ovlasti da bira svoj tim jer vi zapošljavate na 15 dana. Znači ja biram koga ću na 15 dana zaposliti. Nakon toga školski odbor povećava za sljedećih 45 dana do ukupno 60 i onda tek ide natječaj. Znači školski odbor može prihvatiti moju odluku, moj izbor, a može i da ne prihvati. Obično prihvaća. Znači ravnatelj je taj koji u prvom onom naletu izabere čovjeka koji je. Ali ne možete vi birati uvijek, jer ograničeni ste tehnološkim viškom županije. Znači, vi ste obavezni svaki put kada imate slobodno radno mjesto, obratiti se županijskom uredu, sindikatu i zatražiti da li ima nekog na listi od potrebnih zaposlenika i prije njih zaposliti. Ako nemaju nikoga, onda imate ovlasti da odaberete koga hoćete. Nadam se da smo ovim našim razgovorom uspjeli neke motivirati, kako ravnatelje, tako i učitelje. Da se... Htjela bi samo jednu rečenicu, to smo ja i on sinoć i razgovarali. Znači, učitelju je jako veliki motiv, zadovoljan dječji osmijeh, a ravnatelju je zasigurno velika motivacija, zadovoljan osmijeh njegovih učitelja i učiteljica. Da, ja to bi, se ona doveza. Ja bih citirao i Bukovskog. Ono, gledao sam čovjeka koji se pokušava popeti na zvijezde, ne? Svi su mu se smijali, a ja sam mu držao stepenice. Sve, da. Hvala vam lijepo. S obzirom na vaša pozitivna razmišljanja, ja otvaram naravno ova vrata naše učionice da svaki put kad imamo neku ovako zanimljivu temu da nam se pridružite. Nadam se da ćete se odazvati poziv. Kao i uvijek. Hvala. Hvala vam. Hvala. A mi ćemo u nastavku emisije govoriti o elektroničkim medijima i njihovim utjecajima na razvoj djeteta. Prilagođenog programa za djecu nema u dovoljnoj mjeri u medijima. Upravo zato Fond za pluralizam financira i potiče izradu takvih emisija. Agencija i Vijeće za elektroničke medije zaduženi su za brojne zadatke koje je zakonodavac propisao u našem matičnom zakonu. Možda one najzanimljivije za naše gledatelje su dodjela koncesija, nadziranje da li se nakladnici elektroničkih medija drže programskih osnova, koliko se poštuje zaštita maloljetnika, zatim sprječava govor mržnje itd. Kampanja Agencije za elektroničke medije i UNICEF-a Birajmo što gledamo kroz različite primjere prikazala je mogući utjecaj medija na djecu i roditelje. Pa ja moram priznati da je vijeće jako zadovoljno što nakladnici pokazuju svoju veću svijest o tome da se zaštite sve ranjive skupine u društvu, ali posebno da se štite djeca i njihova prava. Zato je agencija u sklopu tih svojih zadataka koje smo dijelom nabrojali, a jedna od njih je i poticanje medijske pismenosti, pokrenula tu aktivnost bolje pojašnjavanja i važnosti označavanja, na primjer, filmova, odnosno svih sadržaja koji bi mogli naštetiti psihičkom i fizičkom razvoju djece. Ta akcija je dobro primijećena, mi smo proveli istraživanje i pokazalo se da je preko 80% roditelja primijetilo našu kampanju Birajmo što gledamo, koju smo provodili zajedno s UNICEF-om. I koliko primjećujemo, nakladnici vrlo revno označavaju sada sadržaje koje jesu prikladni za djecu pojedinih uzrasta. Što se tiče samog nasilja u TV emisijama,
Pa možemo reći da zapravo već godinama je tu primjetan osjetni napredak. Mislimo da nakladnici itekako su svjesni opasnosti koje sada možda sa radija i televizije se više prenose na takozvane nove medije, odnosno na sve internetske platforme. Sada i izmjene, najnovije izmjene audiovizualne medijske direktive, čije se donošenje očekuje sredinom ili možda krajem ove godine, a koji će biti implementirani u hrvatske zakone, dodatno postavljaju zaštitu za djecu. Utjecaj medija na živote djece i odraslih nameće potrebu za njihovim boljim razumijevanjem. Što nam mediji donose u život? Kako poučiti djecu da ih sigurno koriste i razviju kritičko mišljenje? Koja je razlika između medijski posredovane stvarnosti i onoga što mi mislimo da se uistinu događa? Zašto mediji nekim temama daju više prostora i vremena, a nekima manje? Kako tumačimo oglase? Koja je razlika između reality i igranog programa? Kako nastaju medijski sadržaji? Ne znam jeste li čuli, ali vjerujem da evo, u medijima možete čitati da je ovaj tjedan tjedan mozga. Dakle, do 19. ožujka imate prilike sudjelovati na brojnim radionicama, ali slušati predavanje. Jedno je jučer bilo u Gradskoj vijećnici u Rijeci. Video igrice, Facebook, YouTube. Puno je zanimljivih sadržaja koji djecu i mlade privlači na internetu. I upravo zbog toga je ovisnost djece o internetu sve veći problem u našem društvu. Što se tiče mladih osoba, sad sigurno da nisu svi isto rizični vulnerabilni, da će tu pojačanu vulnerabilnost ili rizičnost imati mladi koji su negdje iz nekakve ranjivije skupine, koji su traumatizirani, koji su možda tužni, depresivni, tjeskobni, koji pokazuju nekakve recimo aspekte hiperaktivnosti ili nekakve socijalne izoliranosti. Postotak djece i mladih koji su ovisni o internetu i novim tehnologijama u Hrvatskoj je od 5 do 10%. Ove brojke psihijatar Lesica objašnjava time što su djeca i mladi sve više opterećeni u svakodnevnom životu, pa spas traže u onom virtualnom. U tim novim tehnologijama traže i nekakvo olakšanje i nekakav drugi svijet koji nije možda malo lakše nego ovaj u kojem žive. U svom radu susreo se sa slučajevima djece koja su ovisna o internetu. Tu i tamo već dobijemo djecu koja dolaze radi nekakvih tjeskoba, anksioznih stanja, recimo nekakvih poteškoća u učenju. I to je onda kada malo onako tražimo i podatke, onda dobijemo da uz te svoje nekakve psihičke smetnje i smetnje u ponašanju pokazuju, dijete zapravo ima i jednu, ajmo reći, štetnu naviku prekomjernog boravka u raznim tim novim medijima. Ovisnost o internetu opasna je kao i sve druge ovisnosti. Najvažnije je da roditelji na vrijeme prepoznaju simptome koji ukazuju na ovisnost njihove djece o novim tehnologijama. Kada ono zapravo provodi veći dio svog slobodnog vremena na kompjuteru, internetu, kad je radi toga zapušta neke stvari ili obaveze u kojim su mu ili dio obaveznog školovanja ili koji su mu prije predstavljali uživanje. Kako bi se uopće spriječilo da djeca prekomjerno koriste kompjuter, roditelji bi trebali prostorno i vremenski ograničiti njegovu prisutnost. Psihijatar Lesica smatra kako djeca ne bi trebala imati kompjuter u vlastitoj sobi, a važan je i međusobni dogovor roditelja i djece. Moraju na neki način tu imati nekakav dogovor sa djetetom, koliko će se to koristiti, kada će se koristiti, da sa djetetom može i radi neki dogovor oko sadržaja koji će se gledati. Ukoliko ovisnost ipak dođe, preporuča se razgovor sa stručnjacima. Da je ovisnost o internetu ozbiljna, svjedoči i to što će se uskoro u Hrvatskoj otvoriti prva dnevna bolnica za internetske ovisnike. Nažalost, mnogi roditelji koriste medije, odnosno televiziju i internet kao dadilju, dakle da čuva djecu i djeca su izložena već od najranije dobi raznim podržajima upravo iz elektroničkih medija. Mi ćemo u nastavku emisije govoriti sa doktorom medicine, inače s nama je Valentino Rački s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. Srećan poziv, dobro nam došli.
Dobar dan vama i gledatelji. Prije nego što evo, nadovežemo se na ovu temu utjecaja dakle, medija, odnosno interneta na mozak, mi ćemo govoriti o razvoju mozga do 3. godine života. Znamo da su prve 3 godine izuzetno bitne za razvoj djeteta, a posebno u segmentu mozga. Što se sve događa, na koji način je građen mozak, što se to događa te prve 3 godine? Pa evo, mozak je, to ste dobro rekli, veoma kompleksan organ o kojem ni ne znamo baš jako puno. Znamo, ali svaki danom učimo i mi isto. Ono što bih rekao da je važno za građu mozga jesu u stvari činjenice da svaki dio mozga, jednostavno rečeno, ima određene funkcije. Najčešće se koriste više polutka u isto vrijeme, ovisno o nekoj radnji. A kada pogledamo malo dublje u mozak, onda vidimo u biti same ono što gradi mozak, a to su stanice. Svakako neuroni kao jedan stanica koja odašilje recimo signal, prime odašilje signal kemijski i elektronski. A i potporne stanice, takozvane glija stanice. To je bitno iz razloga kod razvoja djeteta i već prije samog rođenja djeca kad se rode imaju većinu tih neurona. Naravno da se mogu događati određene promjene tokom života, ali mozak se rodi već sa određenim brojem stanica. Ono što je problem je to da te stanice tad još nisu dobro umrežene. I upravo dolazimo do te priče sinapse, odnosno najčešće u našem tijelu kemijske sinapse, gdje se signal prenosi uz pomoć molekula koje nazivamo neurotransmiterima. U biti u te prve 3 godine dolazi do naglog nastanka tih sinapsi. Znači ne nastaju sve u isto vrijeme. Prvo se razvijaju sinapse koje su odgovorne za osjet, pa za jezik i one koje se najduže razvijaju su svakako za više kognitivne funkcije, za emociju i tako dalje. Ono što bi isto naglasio ko bitno je da u tom periodu, znači ukupan broj sinapsi je oko 63 milijuna u našem mozgu, a u tom periodu 700 veza nastaju svakoj sekundi. I do 3. godine imamo dvostruko više sinapsa u mozgu nego što imamo kao odrasli. Dakle, jedan dio sinapsa se mora uništiti. I upravo tu dolazimo do znači kombinacije gena i okoliša. Recimo ovo što ste vi spomenuli sa medijima je okoliš, nešto što može utjecati na naš mozak i to je iznimno bitno. Zato geni u biti samo stvore nacrt našeg mozga kako bi trebao biti, a onda ga okoliš formira da li će se taj nacrt dostignuti ili neće. I kako utječu ti mediji na naš mozak? Što se događa evo kad, jer samo prepustimo evo da dijete sad, 2, 3 gleda crtiće, znamo kakvi su danas crtići i dosta i nasilni. Što se tu događa u mozgu? Kako dijete percipira onda i svijet oko sebe? Razvija li kasnije i govor ako je previše uz medije? Na koji način poticati u biti djecu na razvoj da mu se mozak na pravilan način razvija? Pa ovako, u najranijem periodu ja bih ipak naglasio da je najbitnija komunikacija između ljudi. Zato jer postoje određeni neuroni koji su otkriveni u mozgu, koji se nazivaju zrcalni neuroni, koji su odgovorni da prepoznaju emocije i pažnju osobe koje odrasla osoba daje djetetu. I onda to jača te sinapse u mozgu. Ako ne postoji adekvatan kontakt, znači ne da nužno dijete gleda televiziju, nego da ima kontakt sa osobom, onda će se na pravilan način i stvarati sinapse, a ono što je najbitnije, ojačat će se dovoljno da se ne unište u onom trenutku u 3. godini kada kreće to obrezivanje sinapsi. Jeste li radili neka istraživanja vezano za upravo te prve 3 godine života i što sve utječe dakle, na razvoj mozga? Znači mi nismo radili te istraživanja. Mi se bavimo stanicama koje su odgovorne za to obrezivanje. To su mikroglija stanice. Znači to je upalna stanica u mozgu koja je u biti zajedno sa ostalim stanicama u biti koordinira koje će sinapse ostati, a koje će nestati, a to se događa kroz čitav život. Ali najviše se događa upravo u te prve 3 godine. I tada je mozak najfleksibilniji i najviše može upijati informacije i znanja. Iz više aspekata, naravno, ne samo. Možemo govoriti, evo, jedna od tema tjedna mozga je hrana. Tako da jako utjecaj bitno slatkoga na razvoj mozga, ako se ne varam. Jednim dijelom, da. Ali i to da, recimo, ako se dijete izloži određenoj hrani u tom periodu, lakše će je podnositi, na primjer, kad odraste, pogotovo neka povrće i voće. Tako da jako je bitno u tom periodu pravilno pristupiti odgoju. Zato jer tada najviše djeca upijaju.
tema izuzetno važna, no imamo evo sreće da recimo naš se mozak razvija normalno ili kao i svima ostalima, no neki imaju poteškoća, odnosno prilikom rođenja oštećenje mozga. Kakve su njihove mogućnosti u razvoju daljnjem? Pa to da značajno varira od bolesti do bolesti. Jasno da kod nekih, nažalost, se ne može pomoći, pogotovo kod nekakvih genetskih bolesti gdje se djeca već rode sa oštećenim mozgom. To dakle govorimo o ovom prenatalnom razvoju. Ali svakako da svima se, znači taj kontakt i ojačanje barem onih sinapsi koji se mogu stvoriti, da može dovesti do nekakvog, do nekakvih povoljnijih ishoda, recimo to tako. Vaše preporuke evo, roditeljima kad imaju malu djecu, najviše treba s njima puno pričati. Tako je. Dakle, najbitnija, u biti to je sad neuroznanost dokazala, je pažnja i ljubav. To je nešto što smo otprilike znali, jel? Ali sve jedno je dobro kad imamo i potporu ovako znanosti sa te strane. Tako da pažnja i ljubav i strpljenje. Dakle, treba uvijek slušati dijete i reagirati na njegove podražaje, jer to u biti uzrokuje jačanje tih spojeva stanica mozga i trebalo bi, ako sve prođe dobro, stvoriti dobru bazu za razvoj djeteta. U slučaju da imamo negativnu situaciju, kada ne slušamo te potrebe djeteta, ne odgovaramo na njegove pozive? Pa nekoliko istraživanja je pokazalo ako ne postoji taj emocionalni feedback, da dolazi do u biti poteškoća u radu mozga koji je odgovoran za kogniciju i emocije. Dakle, jednostavno te sinapse, kada govorimo o njima, nisu postale jake jer nije postojala ta pažnja i ta ljubav. To se, recimo, istraživanje bilo provedeno u Rumunjskoj gdje je baš viđena trajna slabija aktivnost mozga u tim dijelovima. Kako smo mi kao nacija što se tiče našeg mozga? A u kom smislu? Jesmo li pametni, nismo pametni? Koristimo li ga dovoljno? U kojoj mjeri u biti mi koristimo danas mozga? Aha, mislite kao ukupno u količini? Pa znalo se govoriti kao da koristimo određeni postotak mozga ili ne. To je u biti jedan od mitova. Dakle, mi koristimo uvijek cijeli mozak, samo je pitanje šta radimo u datom trenutku. Ja. Hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Vjerujem da ćemo evo, sa ovom našom temom evo, potaknuti neke da potraže vaše radionice i predavanja i doznam nešto više o mozgu. Može. Hvala. Mi ćemo u nastavku emisije u rubrici Inkluzija odvesti vas u vrtić Veseljko na Pećine. Dječji vrtić Rijeka u svom sastavu ima 5 centara predškolskog odgoja, odnosno 31 podcentar. Na svim se lokacijama provode različiti programi odgoja i obrazovanja djece rane i predškolske dobi. Posjetili smo vrtić Veseljko na Pećinama. Vrtić Veseljko broji 6 odgojno-obrazovnih skupina. Sve skupine su u svim prostorima, dakle mi se redovito družimo, naše bitne zadaće izvršavamo kao jedan dobar tim. Djeca su povezana, dakle dvije jasličke skupine, tri vrtičke i jedna IT skupina. Djeca, dakle, svatko sebi nađe u skupini para s kim će se družiti, s kim voli provoditi vrijeme i s kim ima zajedničke interese, tako i sa djecom koja nas posjete, to jest koja tu porave iz IT skupine. Oni su u normalnom odgojno-obrazovnom radu, dakle nema nikakvog ne znam, odbijanja ili da neprihvaćanja, dakle djeca su cjelodnevno u nekakvim možda interakcijama, pomažu jedni drugima kao što bi to bilo i sa svim ostalim skupinama. Dakle, od malih nogu uče se različitosti i prihvaćanju. Tako je, to je kod nas moto. U vrtiću nudi se uz redovni osnovni program i posebni program u jednoj odgojno-obrazovnoj skupini. Ovo je vrtić Veseljko koji spada u CPO Sušak, a on je specifičan po tome što imamo jednu posebnu skupinu za djecu sa intelektualnim teškoćama. Ovdje su nam trenutno 5 dječaka između 3,5 i 5,5 godina i sa njime su cijeli dan dakle, odgojitelj rehabilitator i još dvoje odgojitelja. Oni jednom tjedno imaju i tretman logopeda, jednom tjedno im dolazi fizioterapeut. I nekako nam je zapravo cilj da je njihov boravak u posebnoj skupini bude samo privremen.
Ovdje su ujutro tijekom mirnih aktivnosti, zatim kreće doručak i onda nakon doručka, ovisno o njihovim potrebama i željama, ili neki ostanu ovdje, ako im odgovara ostati u mirnim aktivnostima, drugi odlaze po drugim skupinama. Nemamo fiksno nikakve dogovore kada tko mora gdje ići, nego jednostavno kako dijete pokaže potrebu, tako i napravimo. Imamo i situaciju kada djecu iz redovnih skupina isto pozovemo ovdje. To je ovako dosta dobra opcija u početku, kada djeca još nisu dovoljno sigurna, kada nije ni adaptacija do kraja provedena. Onda je njima lakše da zapravo druga djeca dođu na njihov teren, ajmo tako reći, pa onda oni kasnije dolaze drugima. Ali vidim da je ovo sve zajedno otvoreno, dakle sva djeca se slobodno kreću po cijelom vrtiću. Tako je, da, to je zapravo ono čemu mi težimo. Ovo nije nešto što još možemo nazvati inkluzijom, jel tako? Zato jer je ovo i posebna skupina i na neki način nije to još to, ali mi smo tu omogućili tu nekakvu postupnost i ovo je zapravo taj jedan prvi korak prema inkluziji. Prvo integracija, postupno privikavanje i evo nadamo se na kraju potpuna inkluzija. Nedvojbene su dobrobiti inkluzivnog obrazovanja za djecu s teškoćama u smislu stjecanja socijalnih, komunikacijskih i općih kompetencija, razvoj empatije, prihvaćanja različitosti. Od tuda proizlazi zainteresiranost šire odgojno-obrazovne politike za inkluziju, jer upravo zajedništvo i suradnja predstavljaju čimbenike zaštite od pojave rizičnih ponašanja. Imamo tu sreću da smo dobili donaciju od Zaklade Hrvatska za djecu 2015. godine. Kao što vidite, ovaj jako atraktivan materijal, on je velik, on je šaren, vizualno atraktivan, auditivno atraktivan. A zašto nam je to važno? Zapravo što možemo kroz te igre koje su toliko atraktivne i privlačne svoj djeci, možemo poticati socijalizaciju. To je zapravo zbog čega su djeca primarno ovdje u vrtiću, da bi se oni socijalizirali. I onda kada dođu djeca iz drugih skupina, kada uđu u ovu sobu, to je opće oduševljenje, kada vide bazen s lopticama, kada vide ovu atraktivnu gusinicu. I oni istovremeno se mogu s njima igrati zato jer su toliko velike i djeca su ponosna kada mogu to pokazati. Imate jednu mirnu sobu i jednu stolicu koja trenutno nije u funkciji kakva bi trebala biti. Tako je, da, to je jedna krasna vibracijska fotelja koju nažalost ne možemo nikako osposobiti jer nam nedostaje linija koja bi pokrenula. Ali da, osim te vibracijske stolice imamo i svjetleći stup i projektor i tako razne igre koje su zapravo za mirne aktivnosti, to je nešto nalik senzornoj sobi, ali nije točno to. Ali u svakom slučaju djeca dolaze ovdje kada im treba malo mira i ovdje se opuste. Ema je iz redovne odgojno-obrazovne jasličke skupine pridružila se ovoj manjoj skupini djece u aktivnostima, bez predrasuda. Nažalost, odrasli ih još u velikoj mjeri imaju. Često se miješaju termini djeca s posebnim potrebama i djeca s poteškoćama u razvoju. Djeca s posebnim potrebama su i ona djeca koja su darovita. Idući tjedan obilježava se Dan darovitosti, odnosno više će se pažnje upravo dati darovitima, pa se nadam da ćemo imati prilike u našem studiju gostiti ljude koji rade sa darovitom djecom. Do tada, srdačan pozdrav.